Europa nema alternative, bile bi to eventualne nekakve balkanske integracije i toga su u Hrvatskoj stranci prava Ante Starčević u potpunosti svjesni, no smatraju da nije trenutak za ulazak Hrvatske u Uniju i da bivša hrvatska vlada nije smjela potpisati pristupni sporazum bez mišljenja svojih građana. Na tragu toga i ovu vladu na čelu sa Zoranom Milanovićem pozivamo da odustanu od tog referenduma, jer hrvatski građani nisu dobili dovoljno informacija o onome što će potpisati. Pravaši stranke prava Ante Starčević protive se i privatizaciji Hrvatske poštanske banke i Croatia osiguranja, što je najavio novi ministar financija Slavko Linić. Riječ je, kažu, o profitabilnim tvrtkama koje su prošle godine zabilježile dobit od 50, odnosno 80 milijuna kuna. Smatramo da daljnjom rasprodajom ovih financijskih institucija jednostavno Hrvatska neće imati apsolutno nikakvog utjecaja na financijsko tržište vlastite države i da ćemo se pretvoriti samo država na papiru, bit ćemo ovisni o financijskim moćnicima iz stranih europskih zemalja. Kao jedina pravaška parlamentarna stranka zalagat će se za donošenje zakona protiv daljnje rasprodaje tvrtke od posebnog državnog interesa, najavljuju HSP-ovci doktora Ante Starčevića. Pristupnice stranci danas su potpisali novopridošli članovi i dužnosnici iz, kako ga nazivaju, Đapić Srbovog HSP-a, Vladimir Krajinović, koji je obnašao dužnost predsjednika Osječke podružnice, te čelnici HSP-ove mladeži iz Belog Manastira i Đakova.